potpore sa 25% idu na 50. Na sjeveru Hrvatske potpore sa 25 idu također na 50. Jadranska Hrvatska potpore sa 25 idu na 40. A u gradu Zagrebu sa 25 idu na 35. Bit ovoga je da su sve regije, statističke regije Hrvatske, time i županije, dobitnici i da će koristi za poslovne subjekte, za gospodarstvenike, za ulagače biti veće. S tim da ovaj intenzitet potpora se za 10% bodova diže kad je riječ o srednjima i o malim. Dakle, ono što je za velike 50, za srednje 60, za male 70. Dakle, ako dobijete sredstva na natječaj primjerice za povećanje proizvodnih kapaciteta, onda je to za male poduzetnike 70. Dakle, vaše ulaganje od ukupnog troška 130, a 70 dobijate na natječaj. To je vrlo važno.